još jedan složiti. Bravo, bravo. Upoznajte Zaru, djevojčicu koja sa svojim mnogobrojnim prijateljima svakodnevno dolazi u Pulski dnevni centar za rehabilitaciju Veruda. Gore, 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 gore. Bravo, stop. Tko je to? Patka. Hva, hva. Sva ova djeca okupila su se da bi vam na svoj način rekla hvala, jer zbog vaših poziva za njih je kupljena neophodna oprema. Ovim projektom RTL pomaže djeci smo opremili 4 logopedska kabineta sa različitim didaktičkim materijalima. Jedan dio je sofisticirana tehnologija, znači to su bili različiti tableti, interaktivni zidovi, svičeri koji su uveliko pomogli njihovom napretku i razvoju jezično-govornih potencijala. Dnevni centar za rehabilitaciju Veruda jedina je ovakva ustanova u Istri. U godinu dana korisnici prođu 40-ak individualnih terapija, a u rad su u prosjeku uključeni 5 godina. Svake godine imamo sve veći broj korisnika, širimo se, na više lokacija djelujemo. Zadnjih 3 godine smo i u Poreču gdje smo otvorili ispostavu, tako da su potrebe stvarno za didaktikom i za opremom velike. Svaka pomoć nam je dobro došla, jako nam je drago da zajednica prepoznaje te potrebe naše i da se uključuje u akcije i da nas podržava financijski, odnosno evo i na ovakav način kako nas je podržao i RTL i Hrvatski Telekom. Djeca su naša budućnost i zapravo je na svakome od nas obveza da u društvu stvaramo okruženje u kojem će naša djeca ostvariti svoj puni razvojni potencijal. Upravo u Hrvatskom Telekomu nam je također to važno i ono što radimo je da želimo približiti tehnologiju svakome u Hrvatskoj jer smatramo da upravo ona nama omogućava prostor za rast i razvoj, a posebno dječji razvoj u području edukacije i kvalitete života. Evo, ovo je zapravo već u nizu godina koje podržavamo ovaj projekt. Ponosni smo na to jer zajedno odabiramo u zajednice gdje je to najpotrebitije. Dobili su priliku da rade uz najbolju opremu. Ponosno pokazuju što su naučili. Najveća nagrada svima koji su pomogli, iz dana u dan mališani su u tome sve bolji.